Lijepo vrijeme mnoge je izmamilo van. Iako većina uživa u sunčanom vremenu, potrebno je pripaziti, jer svake godine sunce sve jača. Evo, vidi se po meni. To vam je od sunca posljedica? Uh-huh. Štitim se samo na očalama. Ali sam vrlo malo na suncu, mislim, koliko da se ugrijem. Evo. Ja ću na pogledat se prvo onako klinički, nalaz na koži. Da ne dođe do neželjenih posljedica, dobro je kod liječnika pregledati madeža. Ako neki madež na jednom se počne naglo povećavati, rasti, mijenjati boju, mijenjati rubove, ako slučajno prokrvari, bude ranica koja ne zarasta. Sve su to simptomi koji mogu uzrokovati melanom. Incidencija svakako tog raka kože je u porastu, svugdje u svijetu, tako i u Hrvatskoj, to se i vidi nama, mi to osjetimo ambulanti. Koža sve pamti, pa je potrebno dobro je zaštititi. U vrijeme kada je UV indeks kao mjera jačine sunca najviši, a to je između 10 sati prije podne i 4 sata poslije podne, valjalo bi se kloniti sunca fizički. Rekli su mi ovaj tu da pazim. To itekako znaju naši sportaši koji nerijetko treniraju na otvorenom. Po nama je najbolje što se mi dogovorimo s trenerom da imamo trening u 8 ujutro do 10 i popodne nikad prije 4. Kapa obavezno na glavi i pazimo. Madeže dobivamo stalno, pa pazimo ako je malo neki preveliki, onda se odemo kontrolirati. Obavezno se namažem prije meča i prije svakog zagrijavanja, a pogotovo lice, onda tijelo. Jer samo temeljitom zaštitom kože mogu se spriječiti neželjene posljedice.